5 komada dovoljno je za let bez turbulencija u Estoniju. Nakon rekordne euro pobjede, Osijek već jednim okom gleda prema trećem kolu kvalifikacija za konferencijsku ligu. Još jedna utakmica iz serijala na putu prema europskoj jeseni. Levadija Osijek, četvrtak, 1. kolovoza s početkom u 18 sati na Max Sportu 1.